povratak svojim korijenima to je jedina alternativa za opstanak svih europskih naroda, uključujući nas Hrvata. To što se dogodilo u Rumunjskoj, to je jedan dobar simptom. Mi bi u medicini rekli da je to jedan simptom, jedan znak koji upućuje na ozdravljenje. Kratko i jasno. Za kraj, uvijek vas pitam, a i sad ću vas pitati za Zvonka Bušića. Što bi vaš veliki prijatelj rekao sad kad se ipak počinjete okupljati? Sigurno blagonaklono gore s neba gleda na ovo sad. Da, nedostatak te želje za okupljanjem je vjerojatno bio jedan od glavnih uzroka za taj tragični potez našega Zvonka Bušića. On jednostavno nije mogao živjeti u Hrvatskoj koja je bitno drukčija od one koju je on nosio u svojim snovima pune 32 godine. Gubitak Zvonka Bušića je nešto što će Hrvatska tek naknadno shvatiti. Koliko je to veliki gubitak. Koga su mi izgubili njegovim odlaskom, što je značio Zvonko Bušić. Mislim da treba proći dosta vremena da ljudi shvate veličinu njegovog djela, da shvate jednu filozofiju kojom se on vodio u životu i da vide da naši ljudi shvate i osjete kako su veličinu, neprepoznatu veličinu od velike većine imali svojim redovima. Ja sam siguran da Zvonko Bušić i ovoga momenta tamo gore na nekoj drugoj razini radi najbolje što može napraviti za Hrvatsku. Umjesto da imamo ime i prezime svakog poginulog branitelja, da imamo okolnosti pogibije njegove, odakle je, mi ne znamo ništa o tome. Pa dobro, prošlo je 30 godina od pobjede. Kako je to mogu? Mislim, to sam već pitao. Što kažu mlađi ovi? Ipak energija postoji, to smo vidjeli sa dočeka naših ljudi koji su uspješni u sportu, pa i u nogometu, vidjeli smo i u Zadru dočeke i tak dalje. Kako ta djeca nauče to sve? Jel nauče u školama ili nauče na svojim ognjištima? Pa nije ni nas niko učio do 90. Dakle, svi smo mi bili pod jednim totalitarističkim, komunističkim režimom, pa smo znali gdje nam je mjesto 90. godine, tako i naši mladi. Ja bih prije rekao da su naši mladi željni Hrvatske. Dakle, kad vi vidite tu želju, oni su dočekali jedva da Thompson nakon teške borbe za život njegovog sina, da se ponovo odluči pjevati i čitava ta želja, to njihovo ushićenje pokazali su na koncertima, 2 koncerta u Imotskom, Dugom Polju, Dubrovniku, pa evo sada će 500 000 Hrvata, mladih Hrvatica ogrnuti s hrvatskim zastavom pokazati tu želju. Drugo, što se tiče nastavnog plana i programa za te mlade, dakle, to je toliko šturo da je možda jedna stranica. I uglavnom, kada u osnovnoj školi radu povijest, kreću od najranije povijesti, onda pri kraju školske godine to osmašima dođe Domovinski rat. A oni već razmišljaju, znači toplo je, kupaju se, i oni svi već razmišljaju o tome u koju će se srednju školu upisati, a slična je situacija i kod maturanata. Da li će nastaviti studirati, koji faks upisati, državni ispiti i tako dalje. I onda oni jesu stavili taj neki kurikulum o vojnoj povijesti, Domovinskog rata. Međutim, evo, ja držim često predavanja djeci, ali to je takva bitka. To je takva bitka da vi dobijete termin. Oni ništa ne trebaju platiti. Mi postavimo izložbu fotografija ratnih, ja to u multimediji pojasnim. Posebno ovaj kraj ima 2 ključne bitke. Jedna je borba za obranu grada Zadra, jer je Zadar bio u jednoj nevjerojatno teškoj situaciji sa 14 vojarni u samom gradu. U okruženju vojarne imali smo u Šepurinama topničko-raketni samohodni puk, imali smo zrakoplovnu bazu Zemunik, imali smo brdo Križ, imamo tu kanal gdje su bile raketne topovnjače, da se vi jednostavno niste mogli u ovom gradu kretati. Dakle, ispred same bolnice bilo je K1, dakle vojarna, ispred same naše zadarske bolnice. S druge strane imamo operaciju Maslenica, koja je bila teritorijalno Hrvatska,
ali je teritorijalno naša, Zadarsko zaleđe, ali je bila opća Hrvatska. Znači, preko 70 različitih zapovjedništva i postrojbi je sudjelovalo u vojno-redarstvenoj operaciji Maslenica. I onda mi pokušavamo, kad su ta dva datuma, da u suradnji sa ravnateljima, u suradnji sa profesorima povijesti koji su, ajmo reći, domoljubno orijentirani, organiziramo taj sat povijesti. Da im govorimo kako se branio Zadar, koliko je ljudi poginulo u obrani Zadra, koliko je ranjeno, koliko je civila stradalo. Isto tako i koristimo i priliku kada je u pitanju vojno-redarstvena operacija Maslenica.